Znači ovo se mjesto zove nekako... Ovdje pod Rutea. Pod Rutea je 3 minute do Idrije. Evo ti vidiš upravo ovaj blok ulazni, skupa sa jednom mitraljezom i tom fotofonijom. To gore. Pokriva ovu... Ovo raskrće, raskrće vodi prema cesticom koja može ona, zaobići Idriju. Ja, to je kao pazno. Tu je taj Plotinkovski zid kroz ovu dolinu. Naravno, tamo. Evo, sad u Idri još malo. Znači što je. Samo na onom raskršu, znači, jel? To je što na tom raskršu dalje. Ima jedna cesta koja vodi od Idrije prema tamo, prema vojsku i tako, mislim da je vojsko. Tamo isto zaštićeno sa 1, 2, 3 isto utvrde. I nakon toga ide još spodnja Idrija koja je zaštićena sa 3 utvrde. Znači, Idrija ukupno ima 3 uporišta.